Ujedinjeni narodi obilježavaju Svjetski dan stanovništva 11. srpnja i podsjećaju nas na izazove s kojima se stanovnici diljem svijeta suočavaju. Budući da se Hrvatska suočava s izrazito negativnim demografskim trendovima, u Svjetskom savezu mladih Hrvatske smatraju da je nužno poticati svijest o tome da je stanovništvo pokretač svih aspekata razvoja, odnosno da blagostanje naše zemlje počiva na ljudima. Stoga je ta problematika bila tema okruglog stola. Stanovništvo je rješenje ili problem ekonomskog rasta Hrvatske. Hrvatska se suočava sa negativnim demografskim trendovima već duži niz godina i desetljeća i zapravo je jako bitno imati na umu i tu svijest, dakle, da ne možemo pod navodnicima izbrisati negativne demografske trendove, dakle smanjiti broj stanovnika, nego samo možemo ublažiti posljedice koje već postoje. A to jedino možemo, dakle, kroz dva smjera. Prvi je da postignemo društveni konsenzus u tome da nam demografija postane ključno i prioritetno područje, što bi značilo da bi morali usvojiti nacionalnu populacijsku politiku koju još nemamo, dakle nemamo već godinama, a s druge strane drugi smjer bi se odnosio na to da potaknemo veću suradnju između nekoliko različitih sektora, dakle to su civilni, javni, privatni. Da je Hrvatska u svoje stanovništvo rekordno ulagala, smatraju u Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Imamo rekordna ulaganja u mjere aktivne politike zapošljavanja, imamo ogromna ulaganja u sustavu socijalne skrbi, dakle vodimo i brigu o onima koji su socijalno ugroženi, koji su isključeni, ali vodimo brigu i o tome da potaknemo demografsku obnovu i o tome vodimo računa kroz sve mehanizme koje imamo i kroz zakon o radu i kroz razvoj infrastrukture, dakle za one naše najmlađe stanovnike. U svim postojećim i budućim mjerama, smatraju u SSMH, bitno je konstantno voditi računa o potrebama ljudi koji će biti pokazatelj smjera razvoja. Bilo koja javna politika, dakle bilo koja vrsta javne politike, bilo socijalna ili ekonomska ili bilo koja druga treća, ona mora biti u skladu sa osnovnim potrebama ljudi. Dakle, ako na nekom području postoje potrebe koje je potrebno zadovoljiti, one se moraju zadovoljiti, tako da javne politike moraju pratiti potrebe ljudi. Osim državnog tajnika Ivana Vidiša, na okruglom stolu govorili su Martina Pezer, znanstvena suradnica na Institutu za javne financije, Nedjeljko Marković, predsjednik udruge Pragma i Hrvatske mreže protiv siromaštva, te Josip Perkušić, mladi delegat pri Ujedinjenim narodima.